Na ovaj način doista možemo reći da dovodimo najmoderniju tehnološku opremu, medicinsku opremu u KBC Rijeka, što nam je iznimno zadovoljstvo i velika sreća što zajedno to možemo napraviti, jer nam je cilj omogućiti što bolje uvjete za naše bolesnike koji na ovaj način dobivaju i bržu dijagnostiku i brži oporavak i u konačnici optimaliziramo ishode liječenja, o čemu sam već govorio, ali isto tako ovo je iskorak za naše djelatnike koji na neki način imaju bolje uvjete rada, bolju modernu tehnologiju sa manje zračenja, kao što smo čuli u konkretnom slučaju, i također, dakle, omogućeno im pratiti najsuvremenije svjetske trendove.